Dolaskom proljeća marljivi učenici i nastavnici osnovne škole Gradina počinju s uređivanjem prostranog školskog vrta. Svake godine dodaju nove biljke, uređuju maleno jezero i staze kako bi im boravak u školskom dvorištu bio ugodniji. Pravili smo stazu od panjeva, smo rezali drvene ploče za djecu da kad dolaze ovdje da se mogu igrati ovdje i igrali smo drvene grejce za jagode. Djeca s teškoćama u razvoju ondje uređuju školski vrt u kojem raste povrće za potrebe školskog restorana. Sijala mrkvu, špinat i pravili smo rezance, kiselili ciklu. Ono što nam je cilj je u stvari da napravimo od sjemenke pa do gotovog proizvoda. Ali tako da smo, ne znam, od špinata radili zelene rezance, kiselili smo ciklu, uzgojili smo si kukuruz kokičar od koji se onda naravno rade kokice za te neke sate medijske kulture. Matičnu i 6 pripadajućih područnih škola pohađa 173 učenika, a njihov trud prepoznala je Hrvatska radiotelevizija, nagradivši ih zlatnom plaketom i novčanim iznosom od 2000 eura. Ova nagrada financijski nam jako puno znači, budući da ćemo mi iz te nagrade glavne puno toga sebi u našem školskom vrtu ostvariti, ono što možda ne bi mogli da nemamo tih sredstava. Ono što nama iznimno, što smo iznimno sretni je to da nam je upravo ta nagrada došla za 200. rođendan naše škole i povezali smo se s time da je 30 godina najljepših školskih vrtova, 200 godina naše škole i mislim da ovo nije moglo bolje ispasti. Okoliš škole uređuju uglavnom tijekom izvan nastavnih aktivnosti, a rad veseli i nastavnike i učenike. Kad trava obraste pa čupamo travu i kosi se i uvijek sve učenike se pozove i uvijek se okopava. Spojili smo ugodno s korisnim, sudjeluje doslovno čitava škola. Naravno, htjeli bi isto tako u budućnosti još više nekako pokazati i našim područnim školama kako je lijepo raditi u zajednici. Sudjeluju doslovno svi zaposlenici i svako ko da svoj mali doprinos, hvala mu na tome. Upravo zahvaljujući svima njima, školski vrt u Gradini postao je nacionalno prepoznatljiv simbol Virovitičko-podravske županije.